Hvala Isus i Marija. Dobar večer, dobar dan i dobro jutro, svejedno kad ćete slušati ovaj snimak. Drago mi da smo zajedno, drago mi je da smo na početku adventa, odnosno Došašća, jer On će doći, Isus će doći, duh i zaručnica, to znači ti duh sveti i ti vapiš svaki dan dođi Isuse. I želio bih na početku ovog Došašća da stvarno u tvom srcu postane velika čežnja za Gospodinom. Ajmo krenuti na posao, ajmo krenuti u tu duhovnu obnovu. Prije svega želim se zahvaliti ocu Adamu Šustaku, jednom Poljaku, Dominikancu, koji izvanredno radi u Poljskoj i koji dosta toga i napisao i držao duhovnih obnova. I nekako ti nagovori svakako temelje se na njegovim nagovorima, na njegovom promatranju Svetoga pisma, biblijskih tekstova. Želim jednostavno podijeliti to s vama. Želim biti s vama, želim moliti s vama, želim moliti za vas. A molim vas, vi pomolite se za mene. Danas prvi dan koji ćemo nazvat ćemo krvava krpa. A zvuči nevjerojatno, ali prije nego što ćemo čuti Božju riječ, molim vas lijepo, pripremite si čaj, pripremite si meda, stavite meda malo, jasno. A može i limun, nema problema, volim ja limun, tako da stavite i vi, možda i vi ćete zavoljeti limun. Poslušajmo sada Božju riječ, ali započet ćemo sa znakom Svetoga križa u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, raspali moje srce, raspali srca svih onih koji slušaju ovaj snimak. Neka Tvoja milost i Tvoja snaga razljeva se na sve nas. Amen. Poslušajmo riječi iz knjige proroka Izaje, 64. glava 4-5. Pomažeš onima što pravdu čine radosno i tebe se spominju na putima tvojim. Razgnjevi smo te, griješi smo, od tebe se odmetnu smo. Tako svi postado smo nečisti, a sva pravda naša ko haljine okaljane. Svi mi ko lišće otpado smo i opačine naše ko vjetar nas odnose. Na hrvatskom tekstu, u hrvatskom tekstu u stvari vidimo da se radi o pravednosti, pravda naša, ko haljine, kaže prorok Izaja, tako je u prijevodu, ali može se prevesti također kao naša dobra djela pred tobom, i sad pazi ovo, naša dobra djela pred tobom su kao okaljana haljina. Ipak moram popiti čaj, sami vidite, uhvatilo me i nešto, ali neću prekidati ovaj snimak, nego to ćemo riješiti sa čajem. Evo, kao što vidite, već od samog početka radi se o nečem vrlo, vrlo dobrim, iako na početku čini se da se radi o nečem vrlo negativnim. Ali evo, poslušajmo. Te riječi svakako u nama moraju probuditi nemir, čak možda i nekoga će povrijediti. Raspirivano lišće na vjetru koje leti negdje, nitko ne zna kamo. Kada imamo pred očima tu sliku, odjednom nekako sjetimo se drveta iz knjige Postanka i tog prelijepog vrta u kojemu smo mi kao ljudi rasli. Da, ti i ja bili smo već u raju, odande smo izašli i tamo idemo. Ali potom smo pali poput usahlog lišća sa drveta. No sada, poput tog lišća, mi smo nošeni vjetrom. To se dogodilo zato što previše smo se fokusirali na našu pravednost, na naša dobra djela. Previše hoćemo sami sebe spasiti, izaći iz naše nepravednosti i tražimo na slijepo pravednost, dobra djela i ono što je lijepo. U ovom odlomku govora proroka Izaje, govorimo da sva naša pravednost, odnosno naša dobra djela, su poput, pazi, okaljane haljine. Još jednom, dobra djela, naša pravednost poput okaljane haljine. Ali moramo prevesti to na drugi način, ne samo okaljana haljina, nego upravo krvava krpa. Tvoja dobra djela, moja dobra djela, moja pravednost, tvoja pravednost su poput krvave krpe. To je nešto vrlo dramatično, jer uopće se ovdje ne radi o grijesima, o padovima, o tome što nas odjeljuje od Boga, nego se radi o našim, pazi, dobrim djelima, o našoj pravednosti. Ta naša djela su poput krvave krpe
ili, kao što piše u prijevodu na hrvatskom jeziku, okaljane haline. To su vrlo jake riječi. Reći da su naša dobra djela poput krvave krpe uopće nije popularno i možda nije pravedno tako kazati. Uz tu tvrdnju nekako probude se neki možda legalisti koji će reći da se ne smije tako koristiti ružne riječi dok se govori o duhovnoj stvarnosti. Međutim, vulgata, to jest prijevod na latinski jezik, prevodi naša djela, našu pravednost kao justicija. Znači, nije riječ o djelima, nego baš o našoj pravednosti. Naša justicija, baš pravednost, a ne djela. Dalje ocrtava ta naša djela sa kvazi panus menstruate. Panus menstruate. Panus znači doslovce krpa, a menstruate, to svaka žena zna što znači i o čemu se radi, i da je ta riječ povezana sa menstruacijom. Tu se govori da je netko negdje pronašao krpu koja je bila natopljena krvlju, otpad ili smeće, koje je jako prljavo. I upravo prorok Izaje tu krpu, to smeće uspoređuje s našim dobrim djelima, odnosno sa našom pravednošću. I to je apsurd. Apsurd. Knjiga proroka Izaje opisuje našu ljubav, naše želje za obraćenjem, naša dobra i pravedna djela, upravo vrlo, vrlo brutalno. I uspoređuje sa takvom nekom, evo, krvavom krpom. Izaja govori da cijela naša pravednost, koja u Starom Zavjetu je sinonim svetosti, sva naša djela koja nas dovode do obraćenja, toliko vrijede koliko vrijedi krvava krpa. Halo! Krpa u krvi. S krvlju koju treba jednostavno baciti. To su jako teške riječi. Znam. Hvala ti, Gospodine, za proroka Izaju, koji je bez pardona, koji se jednostavno ne boji udariti nama ulice, dati šamar svakome od nas, pa čak i tom rečenicom. Ovo razmatranje bi trebalo biti poput sača, meda, poput jednog dijelića meda koje je izvađeno iz košnice i koje ćemo staviti na rane, na naše rane, naše slabosti. U stvari, željeli bismo kako bi na početku došašća svatko od nas mogao primijeniti da, i primijetiti da u najboljem proživljavanju tog perioda se ne radi o našim dobrim djelima. Sad ću napraviti ono, sad ću napraviti ovo što do sada još nisam nikada napravio. Sad neću više pušiti cigaretu, neću piti kavu i tako dalje. Niti jesti slatkiše. Ne, ne radi se o tim dobrim dijelima, nikako. Zato vrijedi došašće započeti sa suprotnim i potpuno drugim stavom. Ukoliko, na primjer, se probamo koncentrirati da učinimo sve što se može napraviti, sami sebe ćemo usavršavati, a onda, nakon toga, radovati se sami sebi zbog osobnog uspjeha ili osobnog obraćenja. Onda nećemo postići to. Nećemo postići što Bog od nas traži. Nećemo postići ono što Bog želi da nam se dogodi. Bog ne traži naše odluke. Naravno, dobro je da nešto se čini, da ti nešto učiniš i da imaš neke planove, promjene i tako dalje. Nećeš više, ne znam, ženu udarati ili žena će prestati ugovarati, ne znam. Neću sad pričati o tome, jednostavno. Evo, samo malo da popijem čaja. Evo, znam, radi se također o dobrim dijelima, ali vidi ovo. Ako 24. prosinca, poslije ponoćke, pogledaš unazad i kažeš si koliko si promjenu napravio, ili baš, kažeš sebi, baš sam se obratio, koliko sam ja dobar. Ukoliko tako ćeš reći, tada će stati pred tebe prorok Izaja i reći će ti da sva tvoja pravednost i tvoje odluke koje si donio, pa i lijepe stvari koje si napravio, ljubav koju si postigao, dobro koje si učinio, upravo su poput krvave krpe. Baci to. Prema tome, što nam je činiti?
O čemu se radi u došašću? Zar nećemo činiti dobro? Naravno da trebamo činiti dobro. Naravno. U našem djelovanju ipak je najvažnije ono, biti samo, u biti samo jedno djelo. Najvažniji jedan čin. I Izaja piše o tom činu u sljedećem retku, to je 6. redak, 64. glave. Nikoga nema da tvoje ime prizove, da se probudi i osloni na tebe. Bog želi da se u došašću probudimo i da ga slavimo. Bog želi da čeznemo za njim i da ga tražimo u našim dijelima. Naravno da trebamo činiti dobro i to na kvadrat, obratiti se, odbaciti grijehe. Ali ne, diviti se tome koliko sam ja dobar, uspio sam, mogu ja još više od toga, vidjet ćeš. Ne, to je krvava krpa, smo rekli. Nastoji da tvoj život bude sve bolji. Sve to stoji. Neka u tvome svemu bude želja hvatanja Gospodina. I to je najvažnije. Ne dobra djela sama po sebi, nego želja za hvatanjem Gospodina. Da se ga dotakneš. Želim se ga dotaknuti. Ne hvatajmo se naše svetosti ili našeg obraćenja. Ostavimo našu prokletu savršenost. Približimo se Gospodinu i njega se uhvatimo. I to je bit došašća, odnosno adventa. Izaja piše, nitko se nije probudio. Možda danas mi se trebamo probuditi. Molim te, napravi jedan pokus. Namjesti si budilicu na 3 sata ujutro. Ustani se na 1 minutu i kaži, Gospodine, probudio sam se po noći, kako si ti molio po proroku Izaji. Želim se tebe uhvatiti. I nakon toga ponovno zaspi, ali samo molim te, nemoj zaboraviti namjestiti budilicu kako ne bi zaspao na posao. Uhvatimo se danas Boga. Pokušajmo se uhvatiti njegove ruke, kao što se čiča, hvata, pseće, krepa. Jer u Bogu je naše spasenje. Ne u našim dobrim djelima, ne u našoj pravednosti, nego u Bogu. On je naša ljubav. On je naša čežnja. Samo On može nas baciti u svoju ljubav. Samo On može nas promijeniti. A sve što od nas dolazi, to je zapravo samo bijedna i slaba stvar koja se jednostavno može baciti poput obične krvave krpe. Krpa koja je inače prijeko potrebna u kućanstvu, ovaj put neće se koristiti. Molim te, ako slušaš ove riječi, ne znam, možda ležeći, ili ukoliko ti je potreban neki udoban položaj, ne trebaš se pokrenuti, jer nema nikakvog značenja u kakvom si položaju u ovom trenutku. U svakom položaju možeš moliti. Želim te pozvati na svakodnevnu večernju molitvu. Važno je to da pred spavanje budeš na trenutak s Bogom. I to je to hvatanje svakodnevno Boga, ne sebe, ne svoje pravednosti, ne svojih dobrih djela, nego njega svaki dan u došašću. Ajmo sad se pomoliti na kraju. Najbolji Oče, molim te, povuci mene, moga brata, sestru, k sebi. Povuci nas do blizine s tobom. Svakoga tko sluša ove riječi, probudi ga večeras i učini sve kako bi se uhvatili tebe. Učini, Bože, da onaj tko sada sa mnom moli, tko sada sluša tvoje riječi, tko sada pije možda čaj s medom, bude blizu tebe. Daj mu, molim te, tu milost. Molim te, Oče, u ovom došašću, samo za jedno, daj nam da se uhvatimo tebe, jer samo ti imaš riječi života vječnoga, kamo da idemo? Samo ti imaš ljubav koja nam je dostatna. Samo ti si jedini Bog. Molim te, učini to, jer ti si dobar Bog koji čuje naše molitve i neka tako bude. Amen. Dragi moji, hvala vam od srca što ste bili zajedno sa mnom i što smo mogli podijeliti ove riječi. I neka vas, dragi Bog, čuva i sačuva. Niste sami. Blagoslovio vas Bog Otac i Sin i Duh Sveti. Amen. Hvala Isus i Marija. Do sutra.